imali puno ponuda za naših igrača i puno interesantno i to apsolutno normalno kako smo dobro igramo i imamo i igrače koji je stvarno interesantni velikim klubovima, ali to smo još prije prijelaznog roka i dogovorili interno i donijeli odluku što nećemo prodavati naši najbolji igrači, rećemo bi tako, zato što opet zbog tog cilja koji imamo i želimo sad to dovesti do lita. Tada naravno vidjet ćemo što i kako. Naravno, na prvo roka spušta s niko sigurno mlade igrače koji imaju jako puno interesa i puno klubova najboljih, rekao bi, u Europi želio bi imati ih u svojim rusterama. Ima i drugih igrača poput Emira Sahitija, Ivana Lučića i tako dalje, što ne nabrajam svih, ali to bio stav kluba što želimo ovaj kadar sadržati i to je to. Apsolutno, to jako, mislim, dobro u tom smislu što smo imali jako jednu sliku kako mi to želimo i to je jedino trebali dobaviti još nekoliko ingredijenta do kraja što budemo full zadovoljni sa kadrom. A Lašlo, prvo kada dovedeš igrača u zimskom prelaznom roku koji je jako težak u smislu što nemaš toliko puno i vremena i prilagodbi za tih novih igrača, to ciljano probaš prvo dovesti igrača koje više poznaje sredinu, poznaje ligu, koje je puno lakše uklopiti. Lašlo priča i hrvatski, žena iz Hrvatica, igrao u ligi skroz 5 godina i to ja njega tretiram kako domaćeg igrača. I kada mislim, imali s njim kontakt još prije kada on bio u Osijeku, zato što isto bio opcija za Hajduk, tada on otišao u Panathinaikos. Mi smo tada odlučili za njega, ali u ovoj situaciji iskoristili recimo jedan momentum, nam trebao jedan takav polivalentan igrač koji može igrati nekoliko pozicija i to smo, recimo, nije bio lako sa Panathinaikosom, ali izgurali i posudili Lašla i vidjet ćemo kako on to sebe pokaže u polugodini. Da, kako za Ivana Perišića to je jedna dugoročna želja i tu nema što puno komentirati. Kada došao taj trenutak, kada je sve poklopilo, to jedino bio stvar realizacije i to smo i napravili. Što se tiče Josipa Brekala, to malo komplicirane s jedne strane u smislu što takve transfere nekad teško planirati, ali naravno kada ukazala prilika, to bi doslovno, bi rekao, riješili u 5 sati.